Ja imam primanje, vjeruješ li ti, mjesečno bliž 4000. E, jevijemo majku, more mi vala biti dvije da trošim, moram da uživam kolor, da dvije, da, da unešto. A vjeruješ li da ja sam nezadovoljna? Imate li vi, sad, kuću u Srebrenici? Ne imamo. Mi u Srebrenici nemamo kući. Imate li brod? Nemamo ni broda. Zato sad ima konja i s njim zarađuje za preživljavanje. Kupio sam toga konja. Malo odem u šumu, nekom nešto uradim, et, izvučem drvo, tako. I to sam onaj uzeo, 20 zaradim, 30, 50, 20 ostavim nekako, i sa izvukom, da bi živio sa svojom djecom. Djece je troje, supruga i on, dijeli ovaj prostor sa još jednom porodicom. Ovdje ja živim 7 godina. U Vrab Potoku sam živio 12 godina. Koliko vas je ukućio ovdje? Sedmero. Imam kuhinju i sobu. Vam u jednoj sobi držim namirnice, tu et, usprem taj. Imam te dvije šupce tu, malo et, držim tu.